Došao je trenutak koji smo svi čekali. Otkrit ćemo kako je glasala publika kako bismo saznali završne rezultate natjecanja. Ali prije... Još uvijek možemo biti prvi, a Luna ispasti. Luna ima samo 23 boda, isto kao i par na dnu. Ako par na dnu dobije samo bod više. Ćao, Lunice. Ne budi zla. Ja zla. Nažalost, znamo da dva para koja su dobila najmanji broj bodova ispadaju u ovom dijelu natjecanja. No, sjetimo se da je najvažnije bilo odvažiti se i sudjelovati. Simon, malo me je strah. Smiri se, sve će biti dobro. Počinjemo s bodovima prvog para. To su Delfi i Gaston. Bodovi naše publike su... 8. Ukupan broj bodova je 38. Bodovi publike za Perlu i Tomasa su... 8. Ukupan broj njihovih bodova je 43. Mogli bismo biti izjednačeni. Ne želim izgubiti. Sad dolazimo mi. Sada su na redu Jam i Ramiro. Bodovi publike su... 5. Ostaju su ukupno 27. Znao sam. To je tvoja odgovornost. Bila si totalno dekoncentrirana. Sada prelazimo na Ambar i Matea. Bodovi publike su... 7. Imaju ukupno 40. Zasad su par Perla i Tomas na prvome mjestu. Nastavljamo s bodovima Dijega i Sofije, koji su... 6. Ukupni bodovi za njih su 33. Iza Belen i Damjana je... 6. Ukupno 29. Nastavljamo s Jim i Nikom. Publika im je dala... 7. Ukupni bodovi za njih su... 35. Sada prelazimo na posljednji par, Lunu i Simona. Prolazimo u idući krug ako dobijemo minimalno 7 od publike. Ako ne, ispadamo, zar ne? Da vidim. Idemo s Lunom i Simonom. Publika im je dala... 7. Njihovi ukupni bodovi su 30. Simon, to znači da idemo dalje. Da. Zauzimaju 6. mjesto u idućem krugu. Na našu žalost, par Belen i Damjan ispadaju s natjecanja. Zajedno s Jam i Ramirom. Najljepša hvala svima koji su došli i pripremajte se za sljedeći krug.